Riječki nadbiskup Mate Uzinić danas nije mogao suspregnuti suze. Nakon što u javnost dospio slučaj svećenika koji je zlostavljao bivšeg bogoslova u Crikvenici, riječki nadbiskup odlučio je progovoriti o svim slučajevima zlostavljanja u riječkoj nadbiskupiji. Osjećam duboku tugu i sram zbog zlostavljanja maloljetnih i punoljetnih osoba koje su pretrpjele od strane svećenika i drugih osoba povezanih s riječkom nadbiskupijom. Naveo je ukupno 9 slučajeva. Za sve slučajeve s kojima sam upoznat, pokrenuo sam prethodne istrage, prijavio državnom odvjetništvu i upoznao nadležni dikasteri s rezultatima istrage. 5 slučajeva vezano je za optužbe zlostavljanja maloljetnika. Riječki nadbiskup opisao je detalje prijava i procesa. Svećenik MŠP, rođen 1953. optužen je 2016. godine da je 1992. godine seksualno zlostavljao maloljetnika. Izrečene su mu mjere zabrane vršenja ovlasti koje proizlaze iz svetog reda i razrješenje svih crkvenih službi, uključujući predavanje na fakultetu. 2018. javljaju se nove optužbe protiv njega i ponovno se otvara istraga. Optuženi priznaje da je bilo više slučajeva u godinama 1987., 1988., 1992. i 1993. i moguće u 1994. Radi se ukupno 13 dječaka u rasponu od 6 do 13 godina. Ostala 4 slučajeva koje je riječki nadbiskup opisao tiču se priležništva i financijskih pronevjera. Svećenik NN prijavljen je, rođen 1978. prijavljen je 2019. godine za pronevjeru župnog novca. NN-u je izrečena opomena u kojoj su utvrđeni načini otplate dugovanja prema riječkoj nadbiskupiji koja je dugovanje isplatila župi. U sve ove prijave prije 4 dana riječki nadbiskup Mate Uzinić dobio je još jednu prijavu za seksualno zlostavljanje protiv jedne osobe i prijavu za zataškavanje protiv druge osobe. Koju sam proslijedio Županijskom državnom odvjetništvu u Rijeci i zatražio također od nadležnog dikasterija upute o provođenju prethodne istrage. O rezultatima ovih istraga ću, kad bude moguće, obavijestiti javnost. Novinare je zanimalo zašto ove podatke riječka nadbiskupija nije iznijela ranije. Zato što su ovo tajni procesi. Zato što crkva je uvijek željela, suočavajući se i s ovim kao i drugim temama, štititi dobar glas ljudi. Na kraju riječki nadbiskup pozvao da mu se javi svi oni koji su proživjeli ove ili slične zastrašujuće zločine zlostavljanja.